Evo, ja bih izrazio zadovoljstvo, dakle, što je glavni državni odvjetnik se ipak dozvao pameti i odustao od ideje da za njega ne vrijede pravila koja vrijede u Hrvatskom saboru, dakle, poslovnik Hrvatskog sabora. Ajde, možemo mu kao olakotnu okolnost uzeti idući, ovaj prošli put, da ga je malo ponijela atmosfera, ta pozicija u kojoj se našao i da su tempo diktirali ovi agresivni HDZ-ovci predvođeni Zekanovićem, ali danas je bilo to puno bolje. Pa evo, ispalo je da sam ja kao profesor povijesti morao toj pravnoj abecedi učiti, dakle, nekoga ko je diplomirani pravnik, sudac je, evo sada, glavni državni odvjetnik, ali dobro je da je naučio lekciju. Ja sam kao predsjednik Odbora za pravosuđe zbog toga jako zadovoljan. I još jedna važna stvar koju ste danas mogli vidjeti, da nije problem u opoziciji. Odbor je tekao mirno do dolaska jednog čovjeka, Hrvoja Zekanovića, oko 9 sati i nešto minuta. Tada se krenulo u destrukciju, razbijanje rasprave, tako da jasno koja je bila namjera HDZ-a prošli put na Odboru za pravosuđe. Zastupnici su mogli, dakle, dobiti odgovore na tražena pitanja, imaju to sada mogućnost također u plenarnoj sjednici. Ja se nadam, evo, da će rasprava biti civilizirana, ali isto tako da će opozicija odraditi svoju zadaću da upozori na sve ono loše što se događa u radu našeg državnog odvjetništva, a toga ima jako puno. Ja sam iznio podatke o tome koliko mi zbog korupcije gubimo milijardi eura, koliko je to veća mirovina za naše umirovljenike, koliko je to peljeških mostova, koliko je to novih Rafala. I tu je zadatak svi u nas da vršimo pritisak na to državno odvjetništvo da radi svoj posao. Ja bih sada prepustio riječ kolegi Miletiću. Svima, nevjerojatna je lakoća micanja, otresanja prašine sa sebe u pogledu odgovornosti cijele uprave i nadzornog odbora Jadrolinije, s obzirom na veliku tragediju koja se dogodila, i cijelu tu ekipu i uprave Jadrolinije i nadzornog odbora trebalo bi najuriti. Da je imalo pravde, oni bi bili još jučer bivši i svi bi bili najureni. Dakle, imamo trajekt Lastovo koji je star 55 godina. I postoje svjedoci koji su govorili o tome da na tom trajektu problem i sa rampom i ostalim teškoćama je postojao odavno. Imamo Jadroliniju koja se ponaša potpuno sumanuto. Prvo zataškava činjenicu da s ovim trajektom nešto nije bilo u redu, a onda kad se dogodi velika tragedija, prave se blesavi kao nitko nije kriv, mi s tim nemamo baš veze i nitko nije odgovoran. A imamo, dakle, upravu na čelu s predsjednikom Soptom i sad vidimo po ovom izvješću, dakle, koje je iscurilo van, odnosno istraživanju koje je iscurilo van, da nije uspostavio nikakve sigurnosne protokole, da nije uspostavio sustav sigurnosti ISM, dakle, čime je počinjen direktno prekršaj definiran Pomorskim zakonikom. I tu je odgovornost predsjednika uprave, ali i svih članova uprave. Mene samo zanima nekoliko stvari. Dakle, Rijano, Frković i Sopta, ne znam, trebalo bi istražiti, navodno da neki članovi uprave su u bliskim rodbinskim vezama s ministrom Olegom Butkovićem. Članovi uprave. Da li to nešto govori? Ima li to veze sa cijelom ovom situacijom? Kako se odvija, ne znam, saznaćemo, vjerujem, u narednim danima. U nadzornom odboru sjedi i gospodin Zec, Damir Zec, Mile Perić i šef sindikata Nediljko Bulić. Nadzorni odbor je direktno odgovoran za funkcioniranje Jadrolinije. Nadzorni odbor je onaj koji amenuje sve odluke, dakle, uprave. A ovdje vidimo u Hrvatskoj možete učiniti i najteže propuste, ljudski životi mogu biti izgubljeni i nitko nije kriv. Dakle, evo, nastavno i vezano za summit u Dubrovniku, dakle, što god mi mislili o hrvatskom predsjedniku, on je predsjednik svih nas i dolje mu je sigurno bilo mjesto. Ono što sigurno pokazuje jedan oblik ili daje jednu tragikomičnu notu tom summitu jest što je na njeg pozvan Vučić. Dakle, mogu slobodno reći, jedan četnik bez brade koji je došao dolje glumeći da niti zna tko je, niti zna što je, ili možda zaboravlja ili pokušava prikriti da je riječ o jednoj Putinovoj uhodi.
možda je u Dubrovnik došao ili je dobro da je došao da pogleda sve ono što je njegova ili politika čiji je on slijednik napravila gradu Dubrovniku, da se prisjeti. Možda je došao i donio određeni popis na kojem se nalaze mjesta nestalih iz Domovinskog rata. Ili je pak donio određenu ponudu za ratnu odštetu u Republici Hrvatskoj. Kako god bilo, čovjek koji je 90. godina se i vrlo jasno izjašnjavao da za jednog Srbina treba ubiti 100 muslimana, sada glumi najvećeg mirotvorca na ovim prostorima. I vjerovatno danas dok on bude davao izjave i mahao nekakvom svojom rukom, upravo to će biti najveći podsjetnik na sav cinizam njegove takozvane mirotvorne politike i svega onoga što on radi. Evo. Ozbiljno, sad koji su njegovi motivi ne znam, ali ono što znam, mi nećemo kao drugi se po ovom pitanju kolebati. Imamo jasan i čvrst stav, nismo za petljanje hrvatske vojske u ovaj sukob. I tu stojimo ne na strani Milanovića, kojeg je evo naš predsjednički kandidat i narodni kandidat Miro Bulj jučer kritizirao zbog izjava u Crnoj Gori. Mi smo na strani zdravog razuma, na strani deeskalacije sukoba, a ne potenciranja sukoba i moguće eskalacije globalnog svjetskog sukoba. Dakle, to želimo pod svaku cijenu izbjeći, u to Hrvatsku ne želimo gurati. I ova politika, ja bih ovu politiku, kada oni nama kažu hrvatski vojnici će biti samo u Njemačkoj, možda, mi ne znamo hoće li, ili će biti ovako kako Milanović kaže možda u Ukrajini, ali mi ne želimo tu politiku mic po mic, gdje se nas korak po korak gura u otvoreni sukob.